Vrijeme je za skrivače. Ali ovo je jedna nova igrica u kojoj nastavljamo sa serijalom skrivača, a vi šta treba da uradite je da podržite ovo i da lajkujete. O čemu se radi? Postoji ona osoba koja traži i postoji ona koja se skriva, naravno. E sad, ovaj koji se skriva ima 30 sekundi da se sakrije, on može da postane bilo šta, ali je bitno da se tog mjesta gdje se prvi put sakrije više nigdje ne smije ići, jer ako ode, diskvalifikovan je. E sad, ovaj drugi što traži ima 2 minute da nađe, ako ne nađe, naravno izgubio je, ako nađe, pobjedio je i mora da ubije ovog što se sakrio. A vi obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, znači ako želite još ovoga. Također dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. Evo ga braćo, moje vrijeme je da se sakrijem negdje, ali ne znam gdje ću, ne znam kuću, joj, da li da postanem ovo, joj, da li da postanem bure, aj, ništa ti ču, joj, 10 sekundi, joj, pa ljudi moji, pogledajte ovo, Impe, nećeš me nikad naći. Znači, nikad me nećeš, 100% me nećeš naći. Perfektno mjesto, obavezno braćo moje, vi dole u komentarima ocijenite ovo mjesto od 1 do 10, znači da vidimo, joj, mjesta, moj buraz, znači sviđam se nenormalno. I sad moram, pa što nije fair, šta nije fair? Pa ima milion ovih nekih stvarčica što možda postaneš, kako ja da znam koji si ti? Pa šta ću ja, buraz moj, pa kako, joj, čekaj, šta znaš? I to mora tebe da privuče, a, jel tako? Šta će me privući? Daleko si ti od mene, ja odmah da ti kažem. Znači, odmah da ti, Šone, daleko. Braćo, zapratite me na Instagramu, @šonejovanović, kad smo već tu, razumije, znači ovako dok me Impe traži. Hajde Impe, buraz moj, pa ja tebe niti vidim, razumiješ, niti čujem, a budale... Ali Šone, dogovorili smo se da će isto biti hintovi, znači 2 hinta tokom runde ja mogu da tražim bilo kad. Normalno, pa hoćeš odmah da ti dam hint. Hoću odmah, ajde. Hoćeš odmah, evo, je spreman. Spreman. Eto, još čuo šta, evo ti još jedan. E dobro, nisam čuo, znači negdje daleko si, buraz moj. I jao, eno ga braćo moje, tačno i mal ne reče gdje, znači do duše mogu reći, tačno je ispred mene, znači pogledajte vi njeg gore, ovaj malo je ono u magli, razumiješ? Gore? Ma nisam gore, nego sam dole, majmun jedan, znači ti izgore. Jao, evo ga braćo moje, evo ga, jao Impe, gdje si buraz moj, gdje si, kako si mi, i jao. Jesi možda tu? Ne, Impe! Znaš sam čuo! Ubi me šupak, braću! Ne vezi, halo, dobro, ovo je zadlaku bilo, a mi idemo, znači, u novu rundu, jel tako? Tako je. A sad je vrijeme da Šone traži, vjerovali vi ili ne, ja ću da ga nađem, da vidim da li mogu gdje provirt, halo, majmune, joj, slušaj, ja imam pravo da virim, buraz moj, znači, imaš, ja šta nema? Jel da nisu tu, nije ovdje, evo ja sam ovdje, brat moja koja je tona, ovdje nema šanse. Ma, je siguran, buraz. E, pa sad ćemo da vidimo, idemo, znači, laganici, Impe, halo, jel me vidiš, ajde reci, priznaj. Ne vidiš, jel? Vidim te, ali si daleko, jako daleko. Vidim te, ali si, znači, vamo si, jel de da si ovdje? Otišao sad iz mog videokruga. Lažeš, govno, jedno, braćo, pa znate vi kakav Impe, i jao, Impe. Impe, o, ja sam letio, buraz moj, ono nije, daj hint. Evo ga. Daleko si, nisam ništa čuo, zato ti kažem, znači daleko si. Znači daleko. Dobro, aj ponovo neki hint, ajde. Evo. A jebo te sunce, pa gdje si ti, majmune jedan? Impe, halo, nemoj biti šupak, daj bola, nemoj, pa joj budale, pa ko zna šta je se on pretvorio. Ne, ti još daleko, dođe ovamo gdje sam ja, znaš gdje sam? Gdje? Ja sam ondje na onoj raskrsnici gdje sam ja bio, znaš, kad ti rekao da me vidiš. Joj, znači, pa otkud ja sad znam gdje, ovdje? Jesi li ovdje? Pa, otprilike. Šutiš govno jedno tuč. Pa nije, opet te ne vidim, zato i šutim. Pa, a što šutiš kad me ne vidiš, konju ona jedan? Imaš 53 sekunde još. Oooo, moram biti brz, braćo moja. Joj, da se nis negdje tu sakrio, majmuna ona jedan. Ma ljudi moji, možda? Šuti, te da hint ponovo. Čujem te, sad ga najebu. Aj, 10, 9, 8. Gdje si Impe? 7, Impe, tu uz nešto si. Impe, 5, halo, 4. Buraz. Impe. Evo me. Jo, majmuna. Ljudi moji, pogledajte u šta je se govno pretvorilo. Pa u najsitniju stvar. I helpa mi je ostalo. E, moj buraz, pes mogu u sitniju stvar da se pretvorim. E, saš vid, znači sad ću da se pretvorim u stvar, znači ne, ako me ubiješ sad u sljedećoj rundi, znači ljudi će pisat, ne znam nija šta u komentarima, odlučit ćemo to do kraja ovog videa, logično. E, sad ćeš da vidiš, brate moj, runda broj 4, idemo, pogledajte mjesta. Pogledajte mjesta, znači perfektno. Ovdje ako me nađeš svaka čast. Jesi našao mjesto? Našao, druže, doktorski IQ često, znači halo, pa prije nego što sam i ušao, znači u ovu mapu, ja sam skenirao ovo mjesto, samo sam čekao pravu priliku i sad je vrijeme da je iskoristimo. Znači, braćo moja, sad je ovdje sve stvar, razumiješ, mozga, hajmo Impe Burazeru moj. E da vidimo gdje ti mogu biti, znači proći malo daleko razgledam. Ma ne ješ me naći. Gdje bi se ti mogao nalaziti? Da imamo, da nismo možda jasni. Jesam, tu sam, jel te braćo, jel te, halo, gdje reste da nisam pa... Svijeća? Daska? Nisam. Evo, sjekira si, vidi nisam. Jesam, sjekira. Čekaj da se popnem, da vidim malo s visine da te vidim, da li se negdje nalaziš. Impe, ne penj se na tu kućernu, propašćeš Impe. Jel da vidiš? Lažeš da me vidiš. Impe, silastih merdevina puće Impe. Što? Pa silazi bolan, joj, vidite ga ljudi, vidite ga gore. Gdje si ti čovječe? Stani, odojavam da nisi možda kruška. Nisi kruška, da nisi možda ovo. Odlično, braćo moja, mjesto, ne da je, slušajte, znači ne da je za 10 mjesto nego za 1000. Impe, halo, kako se osjećaš? Vidi majmuna, pa kako, halo, pa da mi reci kako ne pukne taj grapple hook od tebe, pa vidite koliki si... Pa imaš 200 kila najmanje, znači, ma 200 kila najmanje ima, braću moja. Ma šut imam koji ti kila, jok, gdje si se zaključio? Nemoj me vrijeđati, budala jedna. Još samo je 37 sekundi ostalo, druže, doktor Šone. Okej, čuo sam Impeta, Impe, halo, čuo sam te. E, stani, a? Hoću hint! Pa ja sad se sjetio, jo, eto, dao sam sad. Nisam čuo ponovo. Evo. Opet nečem. A gdje je mogu otići? Daleko si, tu i tu. Hajde, molim te, 15 sekundi. Hoću još jedan hint, hajde, molim te. 15 sekundi, evo još jedan. Ne dam ti više, znači dao sam ti više nego što treba, Impe, 9, 8, 7, 6, tu, enoga, Impe, vidi me gore, majmune gazio si, ma to je to druže, joj bože, joj što volim što sam doktor, joj što volim kad ovako pobjedim, to je to majmune, idemo dalje brat moj, koji je rezultat, znaš li ti, slučajno da li znaš? Rezultat je 3-1, ne 2-1. Za koga? Za tebe. Aha, pa to je već prihvatljivo. Runda broj 4 i ovo bi mogla da bude odlučujuća runda za mene. Zašto je? Pa zato što vodim 2-1, pa pazi majmune, ako vodim 2-1, ako pobjedim sljedeću, to je to, razumiješ? Tačnije, 5. rundu možemo da odigramo, no čisto reda radi. Impe, ja imam ovdje neku mag, ajoj, pa ovo je ono što privlači majmune jedan. Joj, pa sad ćeš da vidiš, nemoj da me privučeš malo. Impe, hoću buraz, zaslužio si, znači plušću da te raznesem, da nisi opet gore kruška po 100. Jebale ti kruška, šta je ono bilo? Sad sam stvar koja ima 120 helta, eto sam da znaš. 120 helta, znači buraz, ti si nešto ogromno, da nisi čamac kakav, Kakav čamac, otkud ti ovdje čamac kuna? Pa otkud znam, nisam ni vidio, ali rekao da nisi, pa šta ja znam brat, joj da nisi i ti merde, ne znam, nisam ja obraćao pažnju koliko sam imao helta malo prije, ali ne vezi, sad ćemo da vidim. Impe, tu si. Jesi li to ti? Ma to je to druže. Jesi li to ti? Jesi to s ti Impe. Pa šta ćemo mi sad? Kako nikad jel? E budali, čekaj. Ti sad faktički ne smiješ pomjeriti. Ja smijem malo otići prohodat, razumiješ? Ma neću, ostavit ću te tu. Znači ima da te ubijem u posljednjoj sekundi. Da vidimo mi ljudi. Slušaj, ja sam već pobjedio, razumiješ. Ali odigrat ćemo još jednu rundu kao što rekao. Znači čisto reda radi. I usput da vidim za to vremena, razumiješ, što mi je preostalo, gdje bi se ja mogao zaštekati. Joj braćo, pogledajte ovog mjesta, ovdje ćemo, idemo njeg ubiti, znači idemo u rundu broj 5. Majmune, halo, Impe, gdje si odšao šupčino, ne važi se, a tu si, dobro je, ajoj, a šta si uradio s onim WC-om materije? Nemam pojma, ja se pretvorio u bure i nestao WC. E ljudi moji, sad idemo na ono mjesto, znači to je to, jel ovdje ne... Stani, šta je bilo? Jao Impe, pa jel to, to je to mjesto braćo, ovdje nema one... One iz stolcija što sam ja mislio, već je sad nešto drugo, ne vezi, ovako ućemo, znači gledajte sad ovi taktike, šut majmune, znači gledajte taktike, taktika je zdravo, to, joj, da li bi se mogu, Impe, nema teorije da me nađeš, čekajte ovako, braćo moja, ovdje ćemo i sakrići se, evo ovako tu, znači to je to, pogledajte mjesta, čujem ga, Impe. Mamre, se tu ti tek sad sakrio? Nisam, tek sad, čujem te, buraz moj, čujem te. Halo Impe, ne čujem te više, hoćeš hint da ti dam. Znači evo brati, Šone će ti dati hint. Može, 3, 2, 1, sad. Nisam ništa čuo. Dobro je, imam 50 helta, tako da ako se slučajno ti pretvorio u ovo otprilike, možda i znaš šta sam. Hej, kasnije ćemo mi saznati koja stvar koliko helta ima, a morat ćemo odmah reći koliko imaš helta i to će biti odlično. Impe, kakva je ova svijeća neka letla sad? Kakva svijeća? Pa ne znam, ja sam vidio neku svijeću, buraz moj, ljudi moji, što je najgore, ja ne mogu okrenuti kameru, aha, jao. Možda tu negdje. Ne, majmune. Ne, Impe. Ne, tu bi me. Ubio sam ti konj jedan gdje se sajti. Ne vezi, koji je rezultat na kraju? 3-2, jel tako? Rezultat je 3-2 za tebe. Ništa znači, braćo moja, to je to. Šone je uspio da pobjedi. Vi ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brata Impeta, otišite i pogledajte njegov video, zašto da ne. I to je to, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!